Ova poglavlja zapisi su propovjedi koje je Alma održao u gradovima Zarahemli i Gideonu. U Zarahemli je svoj govor započeo podsjećajući ljude na nekoliko događaja, uključujući Abinadijeva učenja, te na sve ono što se dogodilo na vodama Mormonovim. Alma je potom postavio pitanja koja nas pozivaju da razmislimo o svom duhovnom stanju. Pitanja su: rodiste li se vi duhovno od Boga? I primiste li sliku njegovu na obličju svojemu? O ovom se govoru može razmišljati kao o propovjedi o čovjeku u ogledalu, jer Almina nas pitanja pozivaju da se pogledamo u ogledalo i razmislimo o tome gdje se nalazimo. Ako nam se ne sviđa ono što vidimo, trebali bismo se promijeniti. Bog nas poziva da se promijenimo kako bismo mogli kušati od ploda sa stabla života. Alma objašnjava da je Isus dobri pastir koji nam pomaže da se promijenimo. Alma je imao osobno svjedočanstvo o svemu tome jer je platio cijenu toga znanja, postivši i molivši mnoge dane. Po završetku govora o čovjeku u ogledalu, Alma je odijelio nove vođe crkve u Zarahemli. Potom je otišao u Gideon. Ljudi u Gideonu bili su u boljem duhovnom stanju nego oni u Zarahemli. Almina propovjed tamo bila je fokusirana na slavu Kristova dolaska i posluživanja. Prorokovao je o Isusovu rođenju u Jeruzalemu od Marije. Podučavao je kako će Isus patiti u svom životu kako bi znao nas iscijeliti. Isus će osobno iskusiti i smrt kako bi mogao raskinuti smrtne uze i spasiti nas.